Bilo je to onda kada se Hrvatska demokratska zajednica javno obvezala i međunarodno i Republika Hrvatska da će se graditi etnički snošljiva Bosna i Hercegovina. Zato sam se pridružio toj stranci. Objašnjen sam zbog čega sam ostao. Juče se spominju ovdje naslovi iz određenih novina, bavimo se press clippingom na selektivan način, birajući ono što nije točno, a ne kaže se ono što sam u isto vrijeme rekao. Po prvi put sasvim jasno objašnjavajući zbog čega sam napustio HDZ. U isto to vrijeme sam izjavio po prvi put na taj način sljedeće. Da su te snage i u toku rata i nakon rata imale vrlo snažne primjese klerofašističkih elemenata. Svjestan činjenice da sam dobio odmah protiv sebe i crkvu i ostalo, ali to me ne interesira. Ja želim u toj borbi ne pobijediti, nego želim izvesti i moj narod i Bosnu i Hercegovinu na onaj put koji je moguć. Te fašiste vi trebate kazniti i ja ću reći koje su to snage. Kako izgleda spirala zločina u ratu u Bosni i Hercegovini i kako je sve to izgledalo? Prije toga želim reći ono što sam pokušao jučer reći, nije mi do kraja dozvoljeno. Ja nisam bio politički vođa. Ja nisam pripadao vojnoj vlasti. Objasnio sam vam nikakvu ulogu u civilnoj izvršnoj vlasti. Smatram da kada je riječ i o vojnoj vlasti i ome, da je sve tako jasno napisano da ne treba bilo kako dodatno objašnjenje. Poznati profesor ustavnog prava u Beogradu jednom rekao da možete tumačiti na različite načine pravne odredbe sve do jednog. Osim ako to nije jasno napisano. A ovo je vrlo jasno napisano i kada je riječ o vojnoj vlasti i kada je riječ o mojoj ulozi u civilnim organima izvršne vlasti. Kako je nastao rat u Bosni i Hercegovini i u kojoj matici su počinjeni zločini? Rat su vodile političke vođe u svojim strankama u Bosni i Hercegovini koji su pobijedili na višestranačkim izborima i koji su formirali umjetnu koaliciju u vladi nakon tih izbora.